Evo, Faljan Isus i Marija, dobro vam poslije podne, nadam se da ste se odmorili. Ja bih počeo kratkom molitvom, ali možete ostati sjedite. Dok se ne naučimo da možemo moliti sjedeći, ono, redovito kad čuju molitvu, ono, skačete na noge, to nije dobro, to je dobro. To naliče na moje studente koji dođu iz srednje škole pa ih tamo driblaju da kad dođe nastavnik da ustaju na noge, što je znak poštovanja. A na sveučilištu to nije baš tako, onda oni prvi mjesec dana ne znaju što će, pa se dignu, pa sjednu, pa onda im kažete, pa onda hoće, pa neće, a onda se nakon toga primire pa se više uopće ne dižu. Dobro, u ime Atca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodine Isuse, mi te molimo da blagosloviš svakog od nas, da blagosloviš nas zajedništvo, da možemo otvorenog uma i otvorenog srca čuti Tvoju riječ, nadasve da je možemo pustiti u dno našeg bića, da nas ona oblikuje, da nas učini sličnima Tebi. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Dubrovnik je neobično mjesto u Hrvatskoj. Ako hoćete doći u Dubrovnik iz Hrvatske u Hrvatsku, onda trebate prijeći granicu. To je neobično. Ako hoćete iz Dubrovnika koji je u Hrvatskoj ići u Hrvatsku, opet trebate prijeći granicu. To je neobično, valjda će se to promijeniti, ali to pojačava svijest o granicama. Granice su, misle jedni, tu da spriječavaju prijelaz. Granice se postavljaju da se razgraniči područje. Ovamo smo mi, tamo su oni. Granice su, kažu drugi, samo zato da se dokinu. Imate ljudi koji misle, što će nam granice? Najbolje da se granice dokinu. Pa imaju viziju svijeta koji će biti bez granica. Kako bilo, čini se da su granice važne. Kad je Bog stvarao svijet, onda Židovi i kršćani su duboko uvjereni da ga je stvarao ništega. Dakle, prije nego je Bog stvorio svijet, bio je Bog i ništa više. Bog i ništa. A da Židovi kad zamišljaju kako je to bilo, kažu, ako je Bog bio sve u svemu, i samo on i ništa više, onda je da bi napravio prostor da može uz njega biti nešto drugo, morao se povući u sebe, neka kontrakcija, oni to zovu zimzum. Znači, gest Boga koji kaže sad ću stvoriti nešto drugo što nisam ja, to znači ja se povlačim i ostavljam prostor da to drugo može biti drugo. Jer tamo gdje nema granica postoji opasnost da sve bude obuhvaćeno, da sve zahvatim. Tako se reći, u aktu stvaranja sluti da je granica važna. Mi danas znamo, i to i Židovi i kršćani vjeruju, Bog je Bog, svijet je svijet. I čovjek je čovjek. Kad to ne brkamo, onda znamo jasne granice. Za nas postaje problem ako svijet smatramo Bogom, ili ako Boga smatramo dijelom svijeta, onda pobrkamo granice. Tako da su granice prilično važne. Čini se da je važno znati za granice i znati koja je granica granicama, koja je mjera, kakav ispravni odnos prema granicama. To je nešto i vezano uz majku. To je neobično ljudsko biće, pola čovječanstva je, barem nama muškarcima, a nama redovnicima, pretpostavljam još više, nama je to nedohvatljivi misterij. Kad žena zatrudni, onda imamo jedno ili dva bića. Mi znamo da to može naličiti na jedno biće i navani iz daleka se može činiti malo se zdebljala, ali zapravo je trudna. Ali kad pogledamo bliže, vidimo da to biće iznutra od prvog trenutka ima svoju krvnu grupu, ima svoj ritam, do čim se začme dijete, ona ima svoj ritam. Žena može i ne znat da je trudna. Može se baviti bilo čim drugim, ići vani na sladoled, kupat se u moru, ali dijete unutra već ima svoj ritam. I ona više ne određuje kako će ono rasti, kad će rasti, kad neće. Ono je već počelo svoj ritam. Drugim riječima,
ta simbioza u početku u kojem dijete posve ovisi o majci, postoji tako što postoji razlika, što postoje granice. Drugo što je vezano uz majku je to da je svatko od nas, apsolutno svatko, svako ljudsko biće, živi dokaz da je jedno drugo ljudsko biće bilo spremno 9 mjeseci ugostiti u sebi, dati prostora u sebi za nekog drugoga. I još ne zna koga. I još ne zna s kojim nadarenostima, s kojim potencijalom, s kakvom budućnošću. Dakle, ljudski rod postoji samo zato što jedan dio svijeta, ženski dio, što je žena spremna ugostiti u sebi nekog tko nije ona, nekog drugoga. To je najbolja slika za gostoljubivost, je žena, trudna žena. I to je nama svakodnevna priča. Vi ćete primijetiti da Lukina priča o Isusovom životu počinje sa trudnim ženama. Trudne žene su neobična slika, Marija i Elizabeta, te dvije trudne žene. Kad govorimo o odnosu majke i kćeri, mi smo kao jutros u sličnom položaju. Sve žene u ovoj prostoriji su djeca svoje majke. Dakle, imaju već odnos sa svojom majkom. Nema nikakve dvojbe da se to njih tiče. I najveći dio njih ima među djecom svoje žensko dijete. Pa ćemo svratiti pozornost na taj specifični odnos žene i žene, ili žene i kćeri. To su vrlo specifični odnosi baka, majka, kći, ili baka, majka, unuka, ili baka, kći, tako. Dakle, taj ženski niz. Jedan dio poteškoća je vezan uz takve odnose. Pa ćemo uzeti jedan tekst iz Matejeva evanđelja, sličan je, vrlo sličan tekst u Markovu evanđelju, koji govori o jednom odnosu majke i kćeri i kroz njega ćemo pokušati približiti se, odnosno osvijetliti vlastite života i vlastita iskustva. Pa bi već, kako imamo iskustvo od jutros, bilo važno da uočavate što se to tiče vas, na koji način se dijelovi ili detalji iz ovog teksta reflektiraju u vašem životnom iskustvu, pa ćemo to onda kasnije možda u razgovoru čuti. Ali prije svega, sami tekst, ja bih vas onda zamolio kao jutros da ga poslušate pozorno, koliko možete pozorno, sa svim pitanjima koja se bude u vama i sa svim onim što vam se pokazuje kao dostojno mišljenja ili dostojno vremena da mu posvetimo. Tekst je kratak i glasi ovako. Isus zatim ode odande i povuče se u krajeve Tirske i Sidonske. I gle, žena neka Kanaanka iz onih krajeva iziđe vičući: smiluj mi se, gospodine, sine Davidov, kći mi je teško opsjednuta. Ali o njoj ne uzvrati ni riječi. Pristupe mu na to učenici, te ga moljahu: udovolji joj, jer viče za nama. On odgovori: poslan sam k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Ali ona priđe, pokloni mu se ničice i kaže: gospodine, pomozi mi. On odgovori: ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. A ona će: da, gospodine, ali psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara. Tada joj Isus reče: o ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. I ozdravio je kći toga časa. Evo, to je taj tekst koji je vrlo jednostavan, napisan je opisujući geste i neke simbole koje nam valja odgonetnuti, koje nam valja razumjeti da se ovaj tekst približi našem iskustvu i da kroz njega vidimo možda svoje vlastite odnose. Ono što upada u oči, to je da prvi signal se tiče granica. Ja nisam uzalud počeo sa pričom o granicama, zato što Isus u jednom trenutku ima potrebu prijeći granicu i ići preko granice u gradove koji nisu židovski, tamo gdje su žive Kanaanci, i prijeći te granice. To je prvi gest koji će u Matejevoj slici pokazati da je unutar samog odnosa sa ovom ženom pitanje granica. Znači, inače, jedno od važnih pitanja kad čitamo evanđelske tekstove je jednostavno pitanje: o čemu radi?
čim se bavi taj tekst. Ja se sjećam da sa svojim studentima često puta u vrlo različitim situacijama postavljam najjednostavnija pitanja koja njih redovito zbune. Oni bi puno lakše odgovorili na kompleksna pitanja, ali kad pitaš o čemu radi film, oni se izgube. O čemu ovaj tekst radi? Koji je problem ove žene? Mi smo čuli nju da ona kaže da je kći teško opsjednuta, ali je li to pravi problem? Dakle, jedna od sjajnih stvari u evanđeljima je da percepcija problema kod ljudi koji imaju problem nije ista kao percepcija koju ima Isus. I u tom se već nađe rješenje. Ono što oni vide nije tako, nego je drugčije. I kad oni pristanu vidjeti kako izgleda problem u njegovim očima, stvar se razriješi. S te strane, ne znači da mi znamo koji je problem. To je jedna od stvari koja se tiče naše duhovnosti, jer mi smo na fizičkoj razini prilično dobro naučili, ne svi do duše, oni koji imaju više znanja još teže, ne možemo biti sami sebi liječnicima, osim jedne grupe koja je u velikoj opasnosti kao što su liječnici, pa onda znaju da su liječnici, pa znaju puno toga, pa onda sami sebi budu liječnici, pa se upropaste sami sebe. Ne može netko biti sam sebi liječnik. Ni u duhovnosti ja ne mogu procijeniti o čemu se radi. To govori zbog toga što jedan dobar dio ljudi dođe svećeniku i kaže imam taj i taj problem. Ja iz obraza uvijek pitam da mi opišu o čemu se radi, ali ne pristajem da oni imaju pravo u tom u čemu se sastoji problem. Problem može biti drugčiji, premda oni imaju prilično jasnu sliku o tom koji su detalje, koji su simptomi prisutni. U čemu se sastoji problem ove žene? Ona sama kaže da je kći teško opsjednuta. Ali ako primijetite prvi gest koji Marko opisuje, vidjet ćete da je to vrlo specifična žena. Dakle, Isus ima potrebu povući se sa svojim učenicima preko granice. Dakle, on je znao granice svojih učenika i svoje granice. Trebalo je odmaknuti se, trebao je odmak da može nastaviti raditi. Nitko, pa ni on, nije mogao bez prestanka biti ljudima dostupan koliko su oni htjeli i koliko im je bilo potrebno. Potrebna je granica. I on tu granicu osjeća za sebe i svoje i odlazi preko granice, granica ovdje stalno se ponavlja, da ima mir, da ima odmak, da može biti s njima. Nekada je trebao biti samo s njima. To mi pada na pamet da je to jedna od stvari koja je roditeljima dana kao zadatak, da roditelji moraju naći vrijeme, možda svaki od roditelja, za svako pojedino dijete. Samo za njega, samo za nju. Premda imam petero djece, ali moj mate ima svoje vrijeme, on će ga dobiti, jer je to jako važno. Ova žena upada u to, ona ne poštuje granice. Isus ih stavlja, ona ne poštuje njegovu granicu, ne poštuje njegovu potrebu, ona trče za njim. Druga stvar, to je žena koja je Kananka. Uočit ćete kako je glas o Isusu došao prije njega s druge strane granice. Dakle, on je, kad je se odmakao, kad se odstranio, kad je htio napraviti odmak, ona već zna za njega. To znači, glas o ljudima, kao što, važnim ljudima, kao što je Isus bio, idu prije njega. To tako isto danas, to nije bilo nikakvih mobitela tada u to vrijeme, ali glas isto išao prije njega. I ona je znala za njega i imenuje ga dobro, sine Davidov, smiluj mi se, poštuje da dolazi iz Davidove loze, dakle njoj je to posve jasno. Ali njezin pristup je prilično napadan. Mi ćemo to vidjeti iz toga što ona radi. Ona iziđe i viče. Nije ona diskretno došla. Ona viče, ona galami, smiluj mi se. Mi sad ćemo sad primijetiti da na reakciji Isusovih učenika ima, to je vrlo neobična reakcija. Kad ona viče, Isus šuti. Ništa. Mi nismo navikli na takvog učitelja. Mi smo navikli da on reagira na ljude i ljudske potrebe. Navikli smo na to da kad netko dođe sa poteškoćom, sa pitanjem, da on reagira. Čak i to da on sam prije osjeti što je poteškoća nekoga, pa prije nego otvori usta mu dođe blizu. Dakle, imao je sućutno srce koje je dobro moglo osjetiti s čim se ljudi oko njega muče. Ovdje ni riječi. Njegova reakcija je već uputa na to koji problem ova žena ima.
sad kažem nešto iz tog što je dio mog svećeničkog života, ja ne znam ima li takvih žena ovdje, ali ima dosadnih žena, ne možeš li se riješiti. Nema ovdje. Dobro, evo ja samo kažem da ima, pa ne možeš nikako na kraj. Šta god ti napraviš, pojede ti vrijeme, pojede te, ti gdje god se makneš, evo je. Naša, ja se nadam, ne znam, valjda biskup nema tih problema, ono, mi se pokušavamo isto koji Isus, aj šuti, valjda će se smiriti, ba će tam vam posla, nema. Mi to vidimo po reakciji učenika. Oni, kako vide što ona viče, on šuti, oni dolaze njemu, kaže, a udovoljio je, nije njima do nje, njima je do toga da je se riješe. Oni, a udovoljio je, riješimo je se. I mi slutimo ovdje kako Isus drugčije reagira. Mislim, to je tako dobro napravljeno, da u trenutku kad on šuti, kad se čini da on zapravo odbija, da je neće primiti, on već tad počinje proces liječenja, proces isceljenja onoga što je njezin glavni problem. Tad je već počeo, ona to uopće ne zna. To njegove učenici ne vide. Jer on misle, a daj, ti to možeš, vidjeli smo što ti možeš, pa daj, makni je, da budemo mirni. On će još oštrije reagirati njima i kaže, poslan sam samo izgubljenim ovcama doma Izraelova. Dakle, ne samo da nju ignorira na oko, nego učenicima kaže ne. Ova rečenica je i razumljiva i nije razumljiva. Zato što je ona jasna u jednom smislu granica. Isus kaže, ja sam poslan izgubljenim ovcama doma Izraelova. Ona nije izgubljena ovca Izraelova, nije Izraelka uopće, ona je Kanaanka, ništa. S druge strane granice. I što se ta rečenica može prebaciti kao smisao razgovora koji će se dogoditi nakon toga sa tom ženom. Pa se onda zapravo može i, da tako kažem, nedovoljno dobro razumjeti o čemu se radi. Ja ću pokušavam biti što je jednostavniji, jer priča je jednostavna, ali nije jednostavno iznijeti vani u čemu je živac ove priče, u čemu je problem ove žene. Dakle, najprije ignorira, šuti, a onda učenicima kaže da to nije njegov, da to neće napraviti. I tad dolazi žena, ne više iz daleka, nego dolazi k njemu. Priđe, pokloni mu se ničice i kaže, gospodine, pomozi mi. Ako čitate Markovo evanđelje, vidjet ćete da ona dolazi ničice i hoće ga obujmiti. I u gestima žena pokazuje kakva je žena. Ona je tip žene koja hoće imati kontrolu nad svim, koja ne poštuje granice, koja hoće zahvatiti sve, koja hoće da se sve vrti oko nje, koja hoće dominirati. Takvoj ženici čini se da nije ništa drugo potrebno osim toga da nauči gdje su granice drugih ljudi. I to Isus čini već prvom gestom da ne odgovara, drugim da učenicima kaže da neće, i razgovorom u kojoj njoj odbija molbu. Ona dakle dolazi, klanja mu se, taj gest klanjanja zapravo je gest koji hoće bez ikakva pitanja imali pravo na to pokazati, neću te pustiti dok ti za mene uslišiš, ja kad te uhvatim ti moraš to napraviti. Dakle, takvih žena ima, ono, mislim, ima. Isus jednu takvu hvalio, ono, po suca kada je išla. Dakle, ima različiti pristupa toj priči, ali ovdje počinje razgovor. Već se u razgovoru sluti jedna promjena. Dakle, ona je izdaleka vikala da joj je kći teško opsjednuta. S tim je dala do znanja, moj problem je moja kći. Mi možemo razumjeti da je to teško kad netko ima kći koja ima veliki problem, da ga pokušaš riješiti ne možeš i da zapravo si bačen u jednu nemoć. Ali kad onak dođe Isusu blizu, kaže mu, pomozi mi, više ne kaže o svojoj kćeri. Nema ni riječ o kćeri, nego kaže, pomozi mi. To je već jedna promjena, jer je ona Isusovim gestima postavljanja granica pomalo naučila da je ona problem,
da je problem vezan uz njezin život, da se s njom nešto treba promijeniti. Kaže, pomozi mi. I sad počinje razgovor koji je često puta onako ili neshvaćen ili interpretiran na jednostran način. Kaže, Isus, ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. Ako mi ovo povežemo samo sa idejom židova i kananaca, onda bi židovi bili djeca, kananci bili psići. Onda bi Isus govorio, vi ste prava djeca, a kananci su psići. To bi zvučalo jako ružno, ono, kao neka druga, niža vrsta ljudi. Pa nam ono pada na pamet, je li to doista Isus mislio? I ja stvarno mislim da to nije živac ovog razgovora i da on ne misli na takav način napraviti razliku između židova i drugih naroda, između židova i pogana, recimo tako, onih koji vjeruju u nekakve druge bogove. Nego da je riječ o ženi, jer on s njom razgovara. Prema tome, ako ovaj razgovor ima ikakva smisla, ima ga smisla za ženu, a ne za njegov stav prema drugim narodima. Nego za ženu, on s njom razgovara, ona je kananka i on kaže, ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. Ako pokušamo stati i pitati se kad se događa da netko kruh ne daje djeci nego psićima, to je slika, to je simbolički način govora i on postaje prilično razumljiv za problem ove žene i njezine kćeri. Može se dogoditi da majka da prednost karijeri, da da prednost nekom svom poslu, da dijete ode u drugi plan, da se za dijete brine neko drugi, da za dijete nema dovoljno vremena. I da onda praktično ispada da hranu, trud, život, vrijeme, sposobnosti poklanja nečemu drugome, psićima, nečem što je manje vrijedno nego dijete, a djetetu da ide manji dio. Ako je to točno, onda Isus ulazi u razgovor s ovom ženom u pitanju koje se tiče nje. To jest, tvoje dijete od čega živi? Što ti svom djetetu daješ? Čega tvoje dijete živi? To je jedna stvar. Druga stvar je da iza tog stoji cijeli problem odnosa ove žene i djeteta. Marko kaže da je, kad je kananka vikala Isusu, da je rekla da joj kći ima nečistog duha, pneuma. Pneuma je riječ koja se odnosi na duha svetoga. Samo je taj duh nečist. I moje pitanje je kad je duh između majke i kćere nečist? Što znači nečisti duh? Ne mislim prvenstveno ovdje na opsjednuća, niti na takve slučaje, to možemo ostaviti na jednoj razini. Ovdje je riječ o nečem što je puno češće. Imate slučajeva da dijete žensko odrasta s majkom i zbog vrlo specifičnih njihovih životnih priča nije u stanju razlikovati svoje emocije od majčine emocije. Primjerice, da pojednostavnim priču pa da razumijete što hoću reći. Uzmite da je žena dobila dijete, žensko dijete, i muž je ostavio, otišao nekim drugim putem. I žena ostane sama sa svojim djetetom i misli, moj zadatak je da ja posvetim vrijeme svom djetetu i ja ću dati sve svoje snage da moje dijete odraste. Ali dok dijete odrasta, ona kaže djetetu, ćerce moja, pazi, muškarci su ti, nemoj da te prevare, nemoj da te naprave kao što je tvoj otac napravio meni. Dođe, zaboravite, ostavite, čuvaj se, nemoj se slučajno, nemoj da ti slučajno neko učini, gledaj kako je sad nama teško, evo ja sam cijeli život posvetila za te, čuvaj se ti da tebi ne bude tako. Drugim riječima, upozorava iz svog realnog iskustva, ali njezino dijete raste sa nesigurnošću svojih emocija. Ona sad više nije sigurna, smije li ona zavoljeti muškarca ili ga ne smije zavoljeti. Jer ona mora biti oprezna, pa kad se joj srce počne kucati u žurbanije, je li jača majčina zapoje, čuvaj se, pazi, nemoj da te prevari, ili je jača njezina ljubav. To je nečista emocija. Ona ne zna što bi trebala misliti. Ona ne zna što bi trebala osjećati. Ja se sjećam, ja sam susreo jednu obitelj od žene i dvije kćeri.
u kojoj je starija kći našla nekog dečka kojeg je voljela. Ali po maminu izrazu lica i po malo riječi je zaključila se on mami ne sviđa. I ona više nije bila sigurna, ili njega volim ili ga ja ne volim. I ostavila ga je. I našla je drugoga koji se mami sviđao. Ali nakon nekog vremena je rekla, pa ja ne znam je li se sviđa on meni ili ja mislim da on dobar znam jer se sviđa mami. Ona je nesigurna, ona ne može razlikovati svoje emocije od majčinih emocija. Zato, zašto? Zato što je granica porušena. Zato što je mama obuhvatila cijeli njezin život, zato što je nametnula njoj svoje iskustvo kao jedino iskustvo, zato što je natjerala da o svijetu i muškarcima misli iz njezina iskustva, ne iz vlastitoga. I u tom trenutku su granice nestale, granica nema. I na taj način mi možemo misliti o nečistom duhu između njih dvije, u kojem jedna ne zna što bi zapravo trebala htjeti govoriti, jer je pod jakim dojmom onoga što mama hoće, što mama misli. U takvom kontekstu počinje razgovor nepriliči davati kruh psićima. I ovaj odgovor ove žene daje jednu sjajnu sliku što ona naučila iz odnose s Isusom. Da, gospodine, ali psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara. Ona je sad naučila da nije dobro zapustiti dijete zbog nečeg važnijega. A mi znamo da se to dogodi, ja sam često vani sa našim Hrvatima, njima je to puno češće slučaj nego ovdje, da su djecu ostavili baki, teti, sestri, pa otišli raditi vani da zarade. I to je stvorilo silne poteškoće u rastu djeteta. Dijete više ne zna je li mama njih voli ili ne voli. Imate jako kontradiktorna iskustva tije djece. Djeca žive recimo 6 mjeseci bez mame koja radi u Njemačkoj, pa se ona javi i ne javi i ti 6 mjeseci je za nju muka, dakle kao pustinja, kao post, kao mrvice sa stola, nema ništa nego mrvice ima, gdje treba mamu, a ima poziv telefonski ili ima neki novac ili ima neku sliku i tako dalje. I onda mama dođe za Božić sa osjećajem krivnje da nije bila sa svojim djetetom 6 mjeseci i što da napravi? Donese 2 kofera robe, čokolada, svega i zakrca to dijete. To dijete je s jedne strane najprije u velikoj oskudici, a onda je u jednom velikom zatrpanom stanju emocija, ljubavi, ti si moja jedina, grle, ljube, plače. I onda to dijete je rastrgano između toga da nema ništa i da ima previše. Nijedno ni drugo ne može svladati. Jedno i drugo je previše. I u tom trenutku razumijemo da nije riječ o čistim, jasnim, razgraničenim odnosima, nego je riječ o nejasnom, o nečistom, o granicama koje nisu dobro postavljene. I zato je Isusova lekcija sa ovom ženom jako važna. Da joj otvori oči da su granice važne, da život njezine kćeri nije njezin život. Da njezina iskustva nisu iskustva njezine kćeri. Da ona mora se povući da ostavi prostor za svoju kćer, da mora naučiti da dijete treba stvarno hraniti svojom prisutnošću, svojom majčinskom ulogom, ali na neki način da mora znati granice te. I druga stvar, da ona ima pravo na svoje psiće, na svoju karijeru, na svoje hobije, na svoje prijateljice, na vrijeme za sebe, ali da to nije prvi plan, da to ne dolazi u prvi plan. Mi učavamo ovdje kako je problem razgraničenja, problem granica kojega je potrebno učiti. Kad je ona izgovorila to da ima pravo hraniti psiće od onoga što ostane nakon što nahrani svoje dijete, Isus se divi toj vjeri. Kaže, ženo, velika je vjera tvoja. Drugim riječima, ona je prošla kroz jedan proces u kojem je promijenila se sama. Taj proces se ticao nje. Nisu progovorili jedne riječi o njezinoj kćere. Isus nije rekao dovedite mi tu kćer da je oslobodim demona. Nije rekao nijednu riječ što ona treba napraviti kad dođe doma. Drugim riječima ovaj tekst kaže i on ne govori o opsjednutoj kćeri, nego govori o majci koja je iz susreta s Isusom doživjela promjenu, naučila kako postaviti granice i u tom trenu njezino dijete je bilo slobodno. To mi se čini jako važna lekcija, da u trenutku kad odrasli, u ovom slučaju majka,
nauči svoje granice, da to oslobađa veliki prostor da dijete ima čistoću u svojim emocijama, u svojim željama, u svojoj doživljaju i da je to jedna od važnih stvari koju majka treba naučiti. Mi smo jutro susreli, i to je dosta jasno rečeno i nekoliko puta ponovljeno, da je otac prvi koji treba pomoći djetetu u vremenu odrastanja da dobije distancu od majke. Ali uzmite slučajeve u kojem nema oca. Ova kći nije imala takvu ulogu, jer se otac ne spominje, jer oca nema. To je jedno od vrlo čestih iskustava, čak i onda kad je otac u obitelji, kad je živ, ili je na brodu, ili stalno radi, ili se ne brine za djecu u smislu da kaže to je tvoja priča, oni ne moraju biti ništa loše u baru, ali otac nije zauzeo neki stav odgoja u braku i na taj način majka okupira cijeli prostor i može se dogoditi da posebno žensko dijete ima nejasnoću. Mi smo jutros čuli iz ovih izvještaja kako to ide redovito, da negdje u vrtetu počinje biti pobuna, se žensko dijete pobuni, da ima pred sobom majku kao uzor žene, to je jedini uzor koji ona ne želi biti. Ako ima jedna žena koja ne želi biti, to je majka i zato je ona, ono, ne može vidjeti. Sve će biti samo ne ona. Ali onda se vrati nazad, meni žene pričaju, kad je taj povratak najvjerojatniji? To je povratak najvjerojatniji prije udaje, kad treba ići u kuću gdje vlada druga žena. Pa onda se treba, podršku ovdje od svoje majke, pa se dobro vrati i sprijatelji s njom da ima izlaz, jer je tamo čeka svekrva koja dominira, pa onda, pa je onda to dobar trenutak za povratak. Dobro. Što se događa nakon cijelog ovog procesa? Tog časa je ozdravlja kći. Uočavate li da Matej kaže u trenutku kad je žena razumjela problem, kad je pristala da se promijeni, da promijeni svoj stav, da je njezina kći ozdravila? Mislim, ne može se jasnije kazati da ima poteškoća u odnosu majke i kćeri koje se tiču promjene majke. Ali uočite svu suptilnost Isusova postupka i Mateja evanđeliste, on ne kaže žena je kriva, on ne kaže kći je kriva, on ne kaže nitko je kriv. Ovdje nije uopće riječ o krivnji, nema nikakve svaljivanja krivnje na nekoga, nego ima poteškoća učenja kako stvoriti ispravne odnose. I kad se to nauči, stvari se mijenjaju. Ali ovaj tekst kaže puno više, kako se to uči? Tako da se pusti Isusa u život. Susret s Isusom nije uvijek lagodan, nije lagan uvijek. Ovaj susret ove žene je bio bolan na početku, ignoriranje, pa onda odbijanje, pa onda vrlo teška pitanja, ali ta žena je prošla kroz sve to i to je nju promijenilo. Drugim riječima hoću reći, kad se neko susreće s Bogom, kad se susreće s Isusom i njegovom riječju, ne idu stvari sve jednostavno, ne ide to na lagodan način, nego to ide kroz proces koji može biti bolan jer traži promjene od mene. Mi ne možemo se susresti s Bogom i ostati isti kao da se ništa nije dogodilo, nego to traži da se izložim zahtjevima koji dolaze. Ova žena je živjela u nejasnoći koje su njezine granice. Kršila je granice prema svojoj kćeri, kršila je granice prema drugim ljudima i u njezinim stavovima se vidjelo da problem postoji u odnosu prema drugima, prema granicama. Iz odnosa s Isusom je naučila te granice i u tom trenutku njezina kći je ostala oslobođena, postala slobodna. Evo, to je kratki prolaz kroz ovaj tekst. Ja se nadam da možemo iz njega učiti i o drugim odnosima u obitelji i da će nam to pružiti prigodu za razgovor kojeg ćemo onda moći kako svatko iz svojih osobnog iskustva iznijeti van. Ja bih volio sugerirati ako u razgovorima možete da date prostora upravo sličnim iskustvima gdje se brkaju granice, bez obzira radilo se o bilo kojem odnosu u obitelji, jer te granice nisu samo pitanje majke i kćeri, nego su one svekrve i supruge, nego su one muža i žene, nego su one braće i sestre. Ima puno granica koje su na neki način važne i koje bi trebalo uočiti i poštivati. Pa ako možete u razgovoru svratiti pozornost na granice, ja bih jako volio čuti kako vi to vidite. Evo, hvala na pozornosti, ja ću dati riječ Jadranki.